거기는 이만미시. Sav bol svijeta u jeca ima Merke Hukić. 27 godina nakon što je ubijen ukapa brata Saita. Nije imao ni 19. Merka je u genocidu izgubila gotovo cijelu obitelj. I sestra, i otac, i braća, i sve ošlo. Sve su dušmane pobili. Sestra Mirzeta stradala je od granate, bila je trudna. Brata Saita, od kojega se danas oprašta, posljednji put Merka je vidjela iz autobusa kako ga odvode prema Kravici, mjestu gdje je u julu 95. ubijeno oko 1300 Bošnjaka. U genocidu su stradali i Merkin brat Mirzet i otac Remzija. Ponesite tablete. 50 tabuta s posmrtnim ostacima ubijenih Mir su danas pronašli na memorijalnom groblju u Potočarima. Među njima i Ismail Pilav. Sin Omer od njega se oprostio posljednji put. Pronašli su ga prije 6-7 godina, ali nije kompletno tijelo, tako da ono nismo se bili odlučili da kopamo iz razloga, zato što sam 2005. vrata ukopo, nije kompletno tijelo bilo, a nakon par mjeseci bila je reekshumacija, pa su ubacivali ponovo kosti. Preživio sam to tako da nisam mogao više da ponovo to preživim i zbog toga smo i čekali da vidimo ostatak koji će se pronaći, ali pošto ništa vidim nema, ne nalazi se, tako da smo odlučili godine da ukopamo i da se i to riješi, da znam gdje je ukopan, gdje mogu fatihu proučiti. Ukop bližnjih porodicama donosi tugu, ali i olakšanje i nadu da sjećanje na genocid u Srebrenici nikad neće izblijediti. Bilo bi sramota da izblijedi. Najmlađa žrtva koja je danas ukopana na memorijalnom groblju je Salim Mustafić. U ljeto 95. kad je ubijen, ovaj mladić iz mjesta Tokoljaci kod Srebrenice imao je 16 godina. Branimir Zekić, Al Jazeera, Potočari.